političkog znanja, on ga sam zapravo ruši, jer vjerojatno je sasvim jasno da je to trebao davno prije napraviti, a što je poruka toga da on to radi tek sad nakon što svi. Kasno Marko na Kosovo stiže, to je onak jedna uzrečica koja se koristi u ovim našim krajevima. Kao prvo, gospodin Barbarić je trebao biti smijenjen zbog afere Plin za cent. Plin za cent, ta afera je trebala biti rasvjetljena i mora imati svoje posljedice i on ne smije proći lišo i ne smijemo to sve zajedno zaboraviti. A imamo novog člana VD uprave koji jednako tako bio u upravi HEP-a i koji u svemu tome sudjelovao, pa možda će on dobiti zadatak da to rasvjetli, bi to njegov interes trebao biti. Druga stvar, kad je riječ o bespravnoj gradnji, gospodin Barbarić je bespravno gradio, jednako tako se je oglušio sve zakone Republike Hrvatske. On je mogao odmah nakon što je inspekcija izašla van i utvrdila što je utvrdila da je bespravno gradio, bez obzira što on pokušavao objasniti da tome nije tako, je trebao postupiti i to sam ukloniti jer je to u konačnici najjeftinije. Ali poruku koju je on poslao svim građanima Republike Hrvatske je bila sljedeća. Evo mene, vidite me bahatog, ja bespravno gradim, gradite i vi. I to su poruke koje se ne smiju poslati. A s druge strane, koja je poruka hrvatskog pravosuđa, s obzirom da je u carstvu bespravne gradnje, vidimo da ima svega par slučajeva, da je neko doista progonjen zbog toga. Ja bih rekla da je tu veći problem inspekcije i sustava inspekcije. I tu mi dopustite da samo malo uđem u povijest. Nekad kad je inspekcija dolazila na državnu razinu, tad je bilo negdje oko 200 građevinskih inspektora. Kad je inspekcija iz Ministarstva graditeljstva prešla u državni inspektorat, za što se gospodin Mikulić žestoko borio i želio i građevinsku inspekciju, je bilo negdje 100-tinjak inspektora. Danas ih ima 60, od toga je njihova životna dob, ja mislim negdje oko 60 godina. Oni koji zbog svoje životne dobe odlaze u mirovinu, sljedeću inspekcija, dakle inspektori se vrlo teško zapošljavaju. Jedna ideja koja je bila da dio posla se prebace na lokalnu razinu, da dio inspekcije bude na lokalnoj razini, je zaboravljena. Preventiva vam je izuzetno važna. Važno je reagirati na vrijeme. Kad inspekcija izađe van i reagira na vrijeme i krene rušiti u temeljima kuću u Istri, to se zna u Dubrovniku, ili bez obzira u Osijeku, to se zna negdje drugdje. Tu preventivu smo zaboravili, tu inspekcija ne radi svoj posao, a onda je pravosuđe samo posljedica svega toga. I mi imamo ono bombastično, imali smo zatvaranje gospodina Pripuza, koji je onako dosta bezobrazno i bahato napravio zid pa je ogradio i dio mora. I šta će biti rezultat svega toga? Procesi koji će se voditi godinama. Rezultat svega toga treba biti aktivno djelovanje, jer kad vi krenete graditi, a znate da će vam, ako bespravno gradite, inspekcija doći za tjedan dana i srušiti, tri put ćete razmisliti da li ćete svoje novce zaista koristiti za bespravnu gradnju.